Rekao bih da je gradsko vijeće u 2012. godine utvrdilo popis nekretnina za koje se smatralo da ih treba izložiti prodaji. To su uglavnom nekretnine na autobusnom kolodvoru 43. istotne divizije, bivša vojarna. Već do sada je zaprimljeno 44 zahtjeva za kupnju nekretnina. Isto tako oko 20 zahtjeva je zaprimljeno za kupnju gradskih garaža. I kako se ti postupci rješavaju, tako se i odrađuju ugovori. Objekata je slobodno, međutim, kažem, ovdje je isključivo prodaja utvrđena za objekte koji se nalaze na području 43. Znate, bio je tehnički pregled, utvrđene su određeni nedostaci. Želio bih naglasiti da ti objekti imaju A energetsku klasu. Još ovog mjeseca se očekuje da će biti primopredaja ključeva i useljenje naših sugrađana. U ponedjeljak imamo objavu javnog poziva gdje će biti 8 stanova uloženo, da kažemo, na neki način. Ponuditi i ove godine kao i prošle godine poziv svim najmlađima, prvenstveno najmlađima, a onda i svim ostalima da dođu u vremenu od 2. prosinca do 31. siječnja 2014. godine na lokaciju Suhog mola, to se nalazi neposredno u blizini Carinskog, odnosno Riječkog grata, dolje na Rivi. I vjerujemo kako ćemo, kao i prošle godine, imati bezbroj aktivnosti i puno posjeta. Ono što smo već do sada napravili, uputili smo poziv svim vrtićima i osnovnim školama grada Pule, kao i Savezu sportova preko kojih ćemo kontaktirati i sportske klubove, kako bi se u što većoj mjeri došlo do klizanja i ove godine. Ono što ovdje ćemo napomenuti da je poziv koji je upućen u vrtićima, te apeliramo da u što većem broju dolaze na klizanje koje prošle godine.